U susret djelomičnoj pomrčini sunca, koja će 25. listopada biti vidljiva u cijeloj Hrvatskoj, Zadarsko astronomsko i astronautičko društvo organiziralo je izložbu s kojom su približili posjetiteljima ovaj fenomen u kojem će moći uživati i Zadrani. Svi koji budu 25. listopada u Zadru mogu se prošetati do pozdrava suncu i tamo s članovima Zadarskog astronomskog društva uživati u pomrčini. Da je pomrčina sunca izazivala znatiželju brojnih ljudi još od pamtivijeka, to je svima dobro poznato. Ali podatak da je u Zadru napravljena jedna od 5 najstarijih fotografija pomrčine u svijetu, koju je snimio fra Dragutin Anton Parčić davne 1861. godine, još je jedan podatak koji je prilikom otvorenja izložbe podijelio Ivo Dijan s posjetiteljima. Spomenutog poštovanog Ivu Dijana, tajnika Astronomskog i Astronautičkog društva. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Ste nam donijeli sunce ili mjesec u studiju? Nadam se da će biti sunce, iako je vanka na oblaka neka. da će se raspuhati oblaci, da ćemo mi to sutra moći vidjeti. Da, dobro. Nadamo se. Kakav je plan? Znači, pomrčina sunca nas očekuje sutra. Pa da, sutra je djelomična pomrčina sunca, bit će nekih 30% pokriveno sunca. Nešto slično pomračeni iz 96. Koja smo isto također bili organizirano gledali i snimali. Dakle, ovaj put na pozdravu sunca stavit ćemo, trebalo bi biti tako ako bude sve u redu sa vremenom, jedan veliki ekran. Znači da ćete moći indirektno gledati ili ko želi kroz teleskop sa filterima naravno i sa naočalama i posebnim staklima za gledanje moći i tako gledati. Evo ovo što se vidi, sada je naš snimak iz 96. To je prvi naš video snimak pomrčine sunca, inače sve te događanja bilježimo videokamerom. Tako da imamo u arhivi dosta tih materijala vezanih za pomračenje sunca. To će tako nešto izgledati? Da, nešto slično ovome, samo drugi položaj. Uh-huh. Nije isti položaj mjeseca u odnosu na sunce i zemlju. Građani će moći također gledati to uz pomoć onih, kako se kažu, zaštita od varenja, ili tako? Da, da. To je naočala. Najjednostavniji ko ima mogućnost da to koristi, jer to je najbolje, nikako neka druga priručna sredstva ili postoji mogućnost da se ošteti vide. Znači, sunčane naočale nisu dovoljne? Ne. Pa, kad ih pogledate ljeti prema suncu, isto vam smeta. Ne vidite. Jer dobijete, evo ovako, dobijete kroz filtere ovakvu sliku, znači jednu, kao da se na crnom papiru napravili rupu i s druge strane osvijetlili, eto. Kad smo kod toga papira, jedan jednostavan način da se napravi na kartonu rupica od jednog milimetra i s druge strane stavi papir i na njega vrši projekcija. Aha. Znači, to je način jednog indirektnog gledanja pomrčine, da se ne gleda direktno u sunce. Znači, projekcija kroz, na papiru jedna je rupica, na drugi se radi projekcija. Da. To bi mogli s djecom probati, to je kao neki hokus pokus. Da. Da vas pitamo za ove potpune pomrčine sunca. Kad su se one dogodile i kad očekujemo? To nije baš često. Pa nije. Kad možemo očekivati sljedeću baš potpunu, ova djelomična? Nećemo dočekati. Bila je 99. u Mađarskoj, kod nas je bilo, ja mislim, 92% ili 95%, tu negdje neki veliki postotak. Znači, vidjeli smo jedan prsten samo od sunca. Kod nas, ja mislim, nećemo tako brzo dočekati. Znači, za našeg života ništa. Da, ali ove djelomične ćemo vidjeti još par
Sigurno. Ova recimo sutra, mi stalno govorimo, vidjet ćemo u Zadru. Što je s ostatkom Hrvatske, odakle isto, će se ona moći još vidjeti? Evo, naš Jasenski savez je dao, objavio na mrežnim stranicama i društvenim mrežama sve lokacije gdje se organizira članice Jasenskog saveza. Skoro u svim gradovima gdje postoje Jasensko društvo će biti motrenje koje imate mogućnosti. I plus organiziraju i drugi, i neke škole će organizirati vjerojatno koji imaju jasenske sekcije. Koliko sam čuo, i Jasenska udruga u Zadru koja je relativno nova, da će oni nešto organizirati. Oni još nisu članice našeg saveza, tako da nemamo baš neke informacije što namjeravaju. Nisu se javili, tako da ne znamo, ali oni će isto vjerojatno organizirati za svoje članove i prijatelje motrenje pomrčine sunca. Sve to počinje, upiše u 11.15 do 1.30. Će li se u tom periodu i razlikovati ta pomrčina, da, ili će sve biti jednako? Mjesec ulazi u prostor između sunca i zemlje, tako će se povećavati zasjenjenost sunca. Kad će onda biti to najvidljivije ili možda znači, najatraktivnije? Maksimum je negdje u sredini, znači to je oko 11.30 do, to je oko 2 sata, znači oko podne i po će biti negdje maksimum. Dobro, zašto ste izabrali baš tu lokaciju Pozdrav suncu, je to zbog eto simbolika neke? Pa, baš zbog toga, inače smo, dok nije bilo Pozdrava suncu sa foruma, gledali, tu nam je i simbolike, ali i neki kolege iz drugih kasanskih zvušava su rekli pa najbolje vam je ako ćete nešto raditi, kad imate već Pozdrav suncu sa Pozdrava suncu. Da, da. I pozdravljamo to polovično sunce. Ukradeno. Ukradeno. Evo, prosti kolegica, kad ste nam već tu, možete nama lajcima objasniti koja je razlika između pomrčine sunca i pomrčine mjeseca. Naša režija će pustiti jednu fotografiju, tako da nama to bude i vidljivo na ekranu. Evo, ovo je odlična ilustracija. Znači, sutrašnja pomrčina sunca nastaje, kako vidimo i na ovom slajdu, kad je se mjesec nađe između zemlje i sunca i onda zaklanja svojim tijelom dio sunca. Dok je pomrčina mjeseca obrnuta, kad mjesec ulazi u našu sjenu, u zemljinu sjenu i onda dobije onu crvenkastu boju. Znači, ovdje je obrnuto. Mjesec je crven kad je pomrčina, a sunce je tamno kad je pomrčina. Da. Što znači da recimo ovi s druge strane zemlje neće moći vidjeti pomrčinu sunca, ali tako samo mi na ovoj polutci? Da. Da, točno. Sada je na našim geografskim širinama neki dijelovi neće vidjeti. To je uvijek tako. Jer ipak je zemlja okrugla. Stvarno. Nismo, da smo ravna ploča, bi se vidjeli. Dobro. Vidiš kako jednostavan dokaz, pa ipak neki ne vjeruju. A mogu vas pitati onda, kad možemo očekivati pomrčinu mjeseca, kad smo već kod sunca? Se to zna? Smo već na nebu. Da. Zna se. Zna se, imate podatak? Nema. Nemate? Nema, nisam baš išao za tim. Dobro. Prostite, ako sam vas pitala dodatno pitanje. Došli smo razgovarati o suncu. Recite nam, mene zanima recimo što ste vi po struci i kako čovjek završi u astronomskom i astronautičkom društvu, kako ih vas tamo sve ima. Ekonomski tehničar po struci. Pa još od osnovne škole. Dakle, lijepih godina. A u društvu sam od osnutka. To sam bio snijem školac kad se osnovalo društvo i tu sam. Svih 42 godine. Koliko vas ima tamo? Pa evo, to je sada malo varira. 20-ak prosjek je 20-ak. Zato što smo malo ograničeni sa prostorom i sve, uglavnom se nađemo kad su neka događanja. I u zadnjih nekoliko godina smo se orijentirali što se tiče astronomije na izložbe i na predavanja i ovakve akcije kad su nekakva motrenja, a
drugi dio smo se, što se tiče astronautike, orijentirali više na modelarstvo, na nacicanje u raketno modelarstvo. Tako da imamo dvije, zato se zove masonsko i astronautičko društvo. Možete nam pojasniti o razliku između ta dva pojma? Što je što? Astronomija, evo, znači proučavanje neba, motrenje, istraživanje. A što se tiče ovog drugog dijela našeg naziva astronautika, mislim, je raketno modelarstvo gdje se izrađuju raketni modeli i ide se na natjecanja. A natjecanja su u dužini leta. Nisu u izgledu rakete, aha, nego u dužini leta. I znači moraju biti precizno napravljena i točno. Radi se o malim modelima, osnovne škole, srednje škole, nešto veće. I smotre gdje mogu biti modeli koji rade ove društva koja se duže bave po 2 metra. I to kad poleti, to vam je isto ko kad vojska ispali VBR ili nešto, zvuk. To su malo već. Znači, može se ići od ovih malih do tih velikih od 2 metra koje je stvarno, kad ih vidite, zastane dah koji put. Je to vidljivo i obično puku, možemo li mi to vidjeti kad se da, to da događa? Pa da, naša natjecanja su, doduše naša natjecanja se održavaju van, moraju biti van naselja, uh-huh, i na području koje je dosta veliko radi leta samih modela i jer moraju se i vratiti natrag. Znači, neko mora poći po njih, tako da se klinci natrče koji put, koji kilometar, dok nađu model, ako uspiju naći, jel? Ako ne ode predaleko. A što tiče smotre, na kajima, to je sve van naselja i područje gdje nema previše letova aviona. A gdje, na primjer? Mi u našoj županiji radimo na Žegarskom polju. Mm-hmm. Skupa sa kolegama iz srednje škole Obrovac. I koja je to otprilike dužina i kako se to uopće izmjeri? Pa što pa se dužina leta? Znači sve dok kad model poleti, dok ne padne na zemlju. Aha, vrijeme se štopa. Vrijeme se štopa. Ima posle glavni sudac i vaš štop i svaki nacitelj ima svog sudca plus glavni sudac koji određuje da li je sve u redu. Pardon, da li je sve u redu. Ako je sve u redu, onda se štopa dok model ne padne na zemlju, odnosno ako je predaleko, dok ne padne iza horizonta. Aha. Vidiš, i onda djeca idu iza horizonta. A ne, to ne, tako daleko ne idu. I posle dvije kategorije padobran i traka. Traka to ide brzo, to su, onda pada kone sjemenka kad padaju sa krilcima. Jel? A padobran zna odletiti. Ako smo blizu granice, povrijedi zračni prostor druge države. Aha, znači u ilegali. U ilegali. Zanimljivo, sigurno djeca rado sudjeluju, to da, njima da mora biti ono baš da dobra aktivnost. Poštovani Dijan, da vas pitam, kako pomrčena ta potpuna ili djelomična utječe i da li uopće utječe na ponašanje ljudi i životinja? Možemo li mi to osjetiti energetski? Da, životinje to osjete, osjete uvijek. A ljudi, ne znam baš da li osjete, nemam taj baš podatak, ali životinje to se zna da, da osjete da na neki način svojim ponašanjem, pogotovo kad su totalne pomrčene, što znam, kokoši, da idu kokošinjac i mm-hmm, tako da se, da imaju taj osjećaj da će biti totalni mrak, dolazi i njima postaje noć. Aha. Ne. A nama to ne, nama je to. Doduše, bilo je u povijesti reakcija na to za vrijeme ratova je tako da su mislili da su neke zle sile nešto napalo, da su prestali sa ratovima i tako. Bilo je svakakvih reakcija. Da, kad se nije znalo što je to točno, da, sigurno je moralo biti da evo, bogovi su se spustili i tako. Upozorenje. Hoće li sutra biti mračnije nebo onda u tim trenucima? Pa neće puno, pa za 30%. Da. To vam je, najbolje možete vidjeti kad upalite reflektor pa ga pokrivate sa sjedilom, dok ne dođete do pola, nema baš, dok ne prođete polovicu neke velike promjene u rasvjeti. Tako i ovo, neće baš previše
biti, ali mi će zanimljivo vidjeti taj odgriz sunca, što ga je odgrizao mjesec. Ono što sam rekao na vašoj kolegici, na kada je bila izložba, ko da je neko tortu uzeo veliku šlicu, pa otkinuo komad friško pečene torte, pa je otkinuo, pa fali taj komad, evo ga. Ili možda neko otisak zuba mjeseca ćemo vidjeti na evo, upravo ova snimka, da. Ja bih još pitala nešto, evo ako pogriješim, slobodno mi ne morate odgovoriti, ali pročitala sam negdje da se na Lastovu održavalo, kao gledalo se to svjetlosno onečišćenje. Ne znam imate li kakve saznanja o tome, globalni ekološki problem. Čemu je riječ? Nastavimo. Prvo, radi se na zakonu o svjetlosnom onečišćenju koji postoji, ali koji se treba doraditi, koji nije baš kako treba. Lastovo je postao tamni park neba, zahvaljujući našem savezu koji je to pogurao i radio projekt i radi se još na par lokacija. Bila je Petrova gora proglašena pa su nasadili repetitore sa rasvjetom. O čemu se radi? Najlakši primjer, najjednostavniji vam je naselja, sela gdje su vrtovi. Tamo gdje je ulična rasvjeta imate štetočina koliko hoćete. Jer pogotovo mravi koji raznose razne ove štetočine, gljivice, što ti znaš, sve raznose. Jer njima je dan 24 sata tada. Mm-hmm. I stvara se poremećaj. Životinje koje noću su aktivne, njima nema veće noći. Sve je dan. I sve se stvara poremećaj u prirodi. Tako na autoputovima gdje je velika rasvjeta imate hrpu ovih noćnih ptica i toga da stradavaju, da prekomjerna rasvjeta šteti ne samo životinjama, nego šteti ljudima, pogotovo ako vam je ulična rasvjeta ispred prozora, šteti zdravlju našem, pogotovo ženama. I to je postoji jedna, u sudskoj praksi kod nas, jedna panica da je gospođa dobila grad u kojem živi na tu temu i dobila je odštetu. I morali su micati uličnu rasvjetu koja je svijetli cijelu noć njoj u prozor. Aha, jer ona ne može spavati od te svjetlosti. Ne samo da ne možete spavati, nego utječe na neke promjene u vašem organizmu. Izazivaju neke bolesti. Tako. Da, sigurno nešto s hormonima, kod nas žene uvijek nešto s hormonima. Dobro, i logično je sve to da treba biti. Poremećaj nije prirodno. I ide se, kad gledate vanka po svijetu, da se sve manje, sve više u stvari gase panoje svjetljeći i reklame koje nisu potrebne. Ulična rasvjeta gdje nije potrebno da se gasi ili smanjuje, tako da ako nas sve u 15 ide. Sve, da, kod nas sve, u kontru. Ta forca, sve. Lastovo je jedan od ljepših otoka, tamo su stvarno zvijezde vidljive, ko na dlanu, ono fenomenalno, ko nije bio barem radi zvijezdane kao da je. Dok ste nam još tu, molim vas da vas iskoristimo do kraja, mi to volimo raditi. Kaže, 1. listopada promatrao se Mjesec, Jupiter i Saturn povodom Međunarodne noći motrenja Mjeseca. Jupiter je bio najbliže Zemlji u posljednjih 50 godina. Sljedeći put će biti toliko blizu za 100 godina, opet ga nećemo mi vidjeti nikada. Kakav je Jupiter? Je li lijep, ružan, je li jednak, uvijek isti? Uvijek isti. To je kad gledate koje, to je ono što ljudi kad gledaju, idu gledati kroz teleskop, mislim, ko zna što će vidjeti. Jedno što se isplati gledati, to je Jupiter, Saturn i Mjesec. Sve drugo su neke točkice uglavnom. Kod Saturna ćemo vidjeti prstenove, kod Mjeseca njegove pruge. Kod Jupitera, pardon. A kod našeg malog pratitelja, kod Mjeseca, vidjet ćemo njegove kratere, sve ovise u povećanju. Kod Jupitera i Saturna ćemo vidjeti njihove mjesece. Sad opet ovisi gdje se nalazite. Ako ste iz grada negdje gdje je naselje, nećete ih vidjeti puno, vidjet ćete one osnovne, kod Jupitera 4 njegova najveća satelita. A kod Saturna ćete vidjeti samo prstenove. Ako idemo negdje dalje, na Velebit, na primjer, gdje nema rasvjete, ili u Liku, negdje na Krbavsko polje, imate neki malo jači teleskop, onda možete
vidjeti ono kao da gledate nasljedne fotografije. Divno. Vi ste to vidjeli, pretpostavljam. Pa sada? Da, sad zavežana je jedna od najboljih pogleda. Ili ipak je 1500 metara, nema atmosfera, toliko zagrađene, nema ničega i onda je to, pogled je predivan. Prije sam vas pitala za članove, znači zaključujem da su to zaljubljenici, ta fascinacija svemirom i svim tim nebeskim tijelima očito vas ne pušta cijeloga života. Ovako nekako, recimo, da. Pa samo kad priča gospodin Dijan, ja već želim biti astronomkinja. Članica. Da. Možemo li mi samo tako doći postati, evo, dobar dan, mi bismo bile astronomkinje? Pa možemo, jer upravo ono što sam rekao, što se tiče astronomije, radimo samo, znači, kad su neke akcije motrenja, predavanja, radionice za djecu, ali ne u našem prostoru jer je premalo, nemamo mjesta. I izložbe, kao što je ova u Kneževoj palači, što je prije bila dvije godine isto u Kneževoj palači. Što se vidi da se može napraviti, da udruge mogu napraviti jednu lijepu suradnju sa Narodnim muzeom. Imali smo oko njih 4 ili 5 izložbe već. Odlično. Hvala vam puno na gostovanju. Sutra ćemo svi se nabrijati na tu pomrčinu i ne znam, zaštititi oči. Nadamo se da će biti sunčano. Da. Nadamo se da će nam oblaci to dopustiti. Ako ne, zvaćemo našeg meteorologa u mirovini Duška Kraljeva da to rastjera. Da, on sigurno ima posebnu moć za to. Hvala što ste nam donijeli komadić svemira ovdje u studiju Dijadora televizije. Hvala vama na pozivu. Idemo na hit dana koji se zove Carstvo sunca. Nešto sam slatka skupa.